Prikazati grad koji vidiš prvi put u životu u stripu prilično zahtjevan zadatak, ali sudionici projekta Vukovar u stripu svladali su ga s odličnom ocjenom. Sve dio projekta udruge Hrvatska pomaže, u okviru kojega su spojeni učenici iz Vukovara i Dubrovnika, te su time ojačali vezu između dva grada, ali i dodatno razvili svoja crtačka umjeća. Elcova tajna i Novčićko iz srca spaja, tek neki su od stripova nastalih u okviru projekta Vukovar u stripu, koji je nastavak projekta Dubrovnik u stripu. 7 učenika osnovne škole Dragutina Tadijanovića iz Vukovara i 7 učenika osnovne škole Lapad iz Dubrovnika u okviru ovog projekta postali su pravi umjetnici stripa. Uglavnom se to radi o učenicima koji su već nadareni za crtanje, a na onoj radionici u Dubrovniku su stekli osnovna znanja i usvojili rad u crtanju olovkom, dok na ovoj strip radionici se baziralo uglavnom na rad tušem, odnosno finaliziranje stripa. Kroz projekt udruge Hrvatska pomaže spojena su dva kraja Hrvatske, no mnogo je važnije međusobno upoznavanje učenika te znanje koje su stekli u ovim radionicama. Radi se o jednom projektu udruge Hrvatska pomaže gdje smo imali priliku spojiti učenike iz Dubrovnika sa našim učenicima ovdje u Vukovaru. Grad Vukovar je naravno podržao ovaj projekt prije svega zbog izuzetno prijateljskih odnosa koje njegujemo već godinama sa gradom Dubrovnikom, a onda naravno i zbog njegovanja ovog divnog talenta koji ova djeca imaju. Na taj način ne samo da jačaju tu vezu između Dubrovnika i Vukovara, jačaju svoja međusobna prijateljstva koja će vjerojatno potrajati i cijeli život. Vidite rezultate koji su fantastični. Ne? Imajte u vidu da su klinci radili u Dubrovniku 5 dana i sada ovdje nekih 6 dana. Ne? I da su napravili nešto što ljudi, ja sam privatno očekivala da im treba mjeseci i mjeseci da bi ovo vidjeli sad taj rezultat. Ne? Fantastično. Učenici su imali zahtjevan zadatak, domaćini su morali izabrati dio bogate povijesti svoga grada, a gosti su morali u 5 dana prikazati priču iz grada koju vide prvi puta u životu. Ja jako volim crtati, volim i čitati knjige, a strip je spoj teksta i slike pa onda. Radili smo strip o Vukovaru, meni je bilo super. Ja bih je preporučila svoj djeci koje dobro crtaju. Osnovna škola Dragutina Tadijanovića i osnovna škola Lapad nisu slučajno odabrane za ovaj projekt. Riječ je o 2 prijateljske škole koje su ovim projektom dodatno potvrdile svoju suradnju. On nam je omogućio da naši učenici bolje upoznaju i povijest Vukovara i ove bolne i teške dane kroz koje je Vukovar prolazio i da zajedno sa vukovarskim učenicima, svojim vršnjacima, daju jednu viziju budućnosti kako bi oni željeli, jednu sliku Hrvatske kakvu oni žele za sebe. Nama je drago što smo uključeni u ovaj projekt i što je odabir škola pao baš na osnovnu školu Lapad, našu prijateljsku školu, i osnovnu školu Dragutina Tadijanovića, jer smo kroz ovo divno druženje koje smo nastavili i u Dubrovniku i u Vukovaru, dakle približili i Vukovar i Dubrovnik našoj djeci i time utrli jednu stazu za svaku buduću suradnju. Ovom prigodom najavljeno je kako 2 osnovne škole već rade na realizaciji novog zajedničkog projekta.